Nastavno, večera smo optužbe stranke Možemo da kao ministri sudjelujete na seminarima i da zapravo otkrivate adute nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Je li to istina? Nije. Ja sam na poziv časopisa Komuna kao i desetak puta do sada sudjelovao na okruglom stolu na kojem je sudjelovao čitav niz osoba. Taj cijeli event, nakon da sam pogledao, imao je dva okrugla stola i na tom eventu, odnosno na tom događaju, riječ je bila o financijskoj perspektivi 2021-2027, dakle čak i ne po tolikoj mjeri u nacionalnom planu oporavka i otpornosti. Što se tiče teza gospođe Benčić, moram priznati da se oni mogu svesti pod rubriku vjerovali ili ne. Dakle, ili je riječ o ograničenjima koja postoje kod neke osobe intelektualne prirode, jer je riječ o zluradosti, ja pretpostavljam da u njezinom slučaju riječ o zluradosti i zapravo se pitam da li je tu riječ o pripremi terena onog trenutka kad njezin politički dio karijere ne prođe kako to treba i povratka u konzultantske vode iz kojih je došlo. Bazi u Republici Hrvatskoj nosi određene kotizacije. Možda najmasovniji skup ekonomista. Kao što znate, on se održava tijekom mjeseca studenog u Opatiji, nosi kotizacije. Čitav niz skupova. Ja u ovom konkretnom slučaju nisam znao za organizacijske detalje ovog skupa i samim time ne mogu onda to ni komentirati. Međutim, gospođa Benčić i gospodin Bakić, ukoliko se ne varam jučer u jutarnjem dijelu programa, jasno su implicirali da smo mi kao državni dužnosnici, odnosno ministri, kolegica Tramišak i ja, zapravo na neki način ušli u sukob interesa jer smo nudili informacije i držali predavanje, što je kasnije bilo tako preneseno, na skupu koji je bio naplaćen. Dakle, niti smo nudili dodatne informacije, to je netočno. S druge strane, niti smo držali predavanje, sudjelovali smo na okruglom stolu.